Prisna nakana je za pokojnu časnu sestru Josipu Udovičić. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Milost Gospodina našega Isusa Krista, ljubav Boga Oca i zajedništvo Svetoga Duha sa svima vama. I s Duhom tvojim. U crkvi se danas spominje sveta Lucija, jedna od omiljenih svetica u mnogim dijelovima svijeta. Živjela je na prilazu iz 3. u 4. stoljeće na Siciliji i podnijela mučeničku smrt u gradu Sirakuzi za vrijeme Dioklecijanova progona. Štovana je kao zaštitnica vida, asocira nas na svjetlost. Na početku ovoga misnoga slavlja skrušimo se, priznajmo se griješnicima i zamolimo Gospodinov oprost i milosrđe. Ispovjedam se Bogu svemogućemu i vama, braćo, da sagriješih vrlo mnogo, mišlju, riječju, djelom i propustom, moj grijeh, moj preveliki grijeh. Zato molim blaženu Mariju Vaza Djevicu, sve anđele i svete i vas, braćo, da se molite za me Gospodinu Bogu našemu. Smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Amen. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Kriste, smiluj se. Kriste, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Pomolimo se. Gospodine, danas slavimo nebeski rođendan svete Lucije, djevice i mučenice. Molimo da nam njezin zagovor obnovi revnost, te se u nebu pridružimo njezinoj slavi. Po Gospodinu našem Isusu Kristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga, Bog, po sve vijeke vjekova. Amen. Čitanje knjige proroka Sefanije. Ovo govori Gospodin. Teško neopkornom, okaljanom, nasilničkom gradu. On nikada nije poslušao poziva, nikada nije prihvatio pouku. U Gospodina se nikada nije pouzdavao, svome Bogu nije se nikada približio. Dat ću narodima čiste usne, da svi mogu zazivati ime Gospodnje i služiti mu jednodušno. S druge obale rijeka Etiopskih prinosit će mi žrtvene darove moji štovaoci. U onaj dan nećeš se sramiti svojih nedjela koja si protiv mene počinio, jer ću tad ukloniti iz tebe tvoje ohole hvalisavce i nećeš se više šepiriti na svetoj gori mojoj, jer ću pustiti da u tebi opstane samo skroman i čedan narod i u imenu Gospodnjem tražit će okrilje ostatak Izraelov. Oni neće više činiti nepravdu, neće više govoriti laži. U njihovim ustima neće se više naći jezik prijevarni. Moći će pasti i odmarati se i niko im neće smetati. Riječ je Gospodnja. Jadnik vapi i Gospodin ga čuje. Jadnik vapi i Gospodin ga čuje. Blagoslivljet ću Gospodina u svako doba, njegova će mi hvala biti svagda na ustima. Nek se Gospodinom duša moja hvali, nek čuju ponizni i nek se raduju. Jadnik vapi i Gospodin ga čuje. U njega gledajte i razveselite se, da se ne postide lica vaša. Eto, jadnik vapi i Gospodin ga čuje, izbavlja ga iz svih tjeskoba. Jadnik vapi i Gospodin ga čuje. Lice se Gospodnje okreće protiv zločinaca, da im spomen zatre na zemlji. Pravednici zazivaju i Gospodin ih čuje, izbavlja ih iz svih tjeskoba. Jadnik vapi i Gospodin ga čuje. Blizu je Gospodin onima koji su skrušena srca, a klonile duše spasava.
Gospodin izbavlja duše slugu svojih i neće platiti tko god se njemu utječe. Podigni snažno svoj glas blagovjesnice, gle Gospodin Bog dolazi u moći. Gospodin s vama. Čitanje Svetog Evanđelja po Mateju. Slava tebi, Gospodine. U ono vrijeme reče Isus glavarima svećeničkim i starješinama naroda: A što vam se čini? Čovjek neki imao 2 sina. Priđe prvomu i reče: Sinko, hajde danas na posao u vinograd. On odgovori: Neću. No poslije se predomisli i ode. Priđe i drugomu pa mu reče isto tako, a on odgovori: Evo me, gospodaru, i ne ode. Koji od te dvojice izvrši volju očevu? Kažu: onaj prvi. Na to će im Isus: zaista, kažem vam, carinici i bludnice pretekoše vas u kraljevstvo Božje. Doista, Ivan dođe k vama putem pravednosti i vi mu ne povjerovaste, a carinici mu i bludnice povjerovaše. Vi pak, makar to vidjeste, ni kasnije se ne predomisliste da mu povjerujete. Riječ Gospodnja. Slava tebi, Kriste. Prorok Sefanija govori o nepokornom, okaljanom, nasilničkom gradu koji nije poslušao poziva i nije prihvatio pouku. Nikad se nije pouzdavao u Gospodina i nije se približio svome Bogu. Koji je to grad? Jeruzalem. Sefanija je prijekore Jeruzalemu izgovarao u 7. stoljeću prije Krista, u vrijeme kralja Jošije. Bilo je to vrijeme kada je Judeja živjela pod asirskim gospodstvom, ali je ono slabilo. Postojala je nada u duhovnu obnovu naroda i ta obnova će se nešto kasnije i dogoditi. Jeruzalem i izabrani narod često su u povijesti spasenja bili baš tvrd orah naspram Boga koji nije uspijevao doprijeti do njihovih srdaca. Prorok Sefanija ipak spominje nešto zanimljivo. Sveti ostatak Izraelov, skroman i čedan narod, riječ je zapravo o poniznoj nekolicini, koja ostaje nakon pročišćenja svega naroda i nakon što oholost biva uništena. U tom ostatku koji je Bogu posebno na srcu, govore i drugi proroci. Taj ostatak znak je prisutnosti Božje u povijesti, njegove brige i konačne pobjede. Iz knjige proroka Sefanije naslućuje se pročišćenje i veselje u kojem će sudjelovati i narodi svijeta, štujući pravoga Boga. Što će još iznjediti i pokazati to pročišćenje? Ono o čemu govori Isus. Jedan sin kojega otac šalje u vinograd je u prvome trenutku nevjeran, ali kaje se i mijenja odluku. Od zla ide prema dobrome.
Drugi riječima pokazuje poslušnost i poštovanje očeve zapovjedi, ali ju ne provodi u djelo. Isus sasvim izravno daje do znanja glavarima, svećeničkim i starješinama što im je htio reći. Carinici i bludnice, to jest, recimo slobodno, šljam tadašnjega društva, bolje su odgovorili na poziv Božji za obraćenjem od tih glavara i starješina. Zato imajmo na srcu i na pameti. Želimo li biti danas u Božjem ostatku, nemojmo pokušavati zavaravati ni Boga, ni sebe same. Neka se mnoga naša ne, koja smo izrekli Bogu, promjere u ponizno, radosno i djelotvorno da. Amen. Pomolimo se Gospodinu koji hoće da se svi ljudi spase. Vrati, Gospodine, sve grešnike na svoj put, molimo te. Gospodine, usliši nas. Ne dopusti, Gospodine, da izgubimo pouzdanje u tvoju ljubav i strpljivost, molimo te. Gospodine, usliši nas. Budi bliz, Gospodine, onima koji su skršena srca, molimo te. Gospodine, usliši nas. Objavi se, Gospodine, svim narodima i pokaži im svoju vječnu istinu, molimo te. Gospodine, usliši nas. Okruni, Gospodine, naše pokojne vijencem pravednosti, molimo te. Gospodine, usliši nas. Primi naše molitve, svemogući Bože, to te molimo po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Molite, braće i sestre, da moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu Otcu Svemogućemu. Primi, Gospodi, žrtvu iz tvojih ruku, na hvalu i slavu svojega imena i na korist nama i čitavoj svojoj svetoj crkvi. Posveti, Gospodine, ove prinose. Sveta Lucija svladala je sve tjelesne muke snagom tvoje ljubavi. Njome zapali naša srca. Po Kristu Gospodinu našemu. Amen. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Gore srca. Imamo Gospodina. Hvalu dajmo Gospodinu Bogu našemu. Dostojno je i pravedno. Uistinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno da vazda i svagdje zahvaljujemo tebi, Gospodine, sveti Oče, svemogući vječni Bože, po Kristu našem Gospodinu. Njega su navještali svi proroci. Djevica ga majka neizrecivom ljubavlju nosila. Ivan mu pjesmom najavio dolazak i nazočno ga pokazao. On nam daje da se unaprijed radujemo o tajstvu njegova rođenja, da nas zateče i budne u molitvi raspevane njemu na slavu. I stoga s anđelima i arkanđelima, s prijestoljima i gospodstvima i sa svom nebeskom vojskom pjesmu tvoje slave pjevamo bez prestanka. Svet, svet, svet,
Gospodin Bog Sabaot, puna su nebesa i zemlja tvoje slave, Hosana u visini, blagoslovljen koji dolazi u ime Gospodnje, Hosana u visini. Uistinu sveci, Gospodine, izvore svake svetosti. Tebe zato molimo rosom duha svoga posveti ove darove, da nam postanu tijelo i krv Gospodina našega Isusa Krista. Kad se dragovoljno predao na muku on uze kruh, tebi zahvali, razlomi i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše, uze kalež, ponovno ti zahvali, dade učenicima svojim govoreći: uzmite i pijte iz njega svi, ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere. Tvoje smrt, Gospodine, namještanost, Tvoje uskrsnuće slavimo, Tvoj slavni dolazak iščekujemo. Slaveći dakle spomen smrti i uskrsnuća Tvoga Sina, prinosimo Ti, Gospodine, kruh života i kalež spasenja i zahvaljujemo Ti što si nas pozvao da stojimo pred Tobom i Tebi služimo. Smjerno Te molimo da nas, pričesnike tijela i krvi Kristove, Duh Sveti sabere u jedno. Spomeni se, Gospodine, crkve svoje širom svijeta. Usavrši je u ljubavi zajedno s papom našim Franjom i nadbiskupom našim Josipom i sveukupnim svećenstvom. Spomeni se i naše braće i sestara koji usnuše u nadi uskrsnuća i svih koji preminuše u Tvom smilovanju. Privedi ih svjetlu svoga lica. Molimo Te, smiluj se svima nama, da zavrijedimo biti sudionici vječnoga života s blaženom Bogorodicom, Djevicom Marijom, s blaženim Josipom, njezinim zaručnikom, s blaženim apostolima, sa svetom Lucijom i sa svima svetima koji su živjeli u Tvojoj ljubavi, da Te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, Tvome Sinu. Po Kristu i s Kristom i u Kristu, Tebi, Bogu Otcu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava u sve vijeke vjekova. Amen. Mi se zovemo i jesmo djeca Božja, zato puni pouzdanja molimo: Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo, Gospodine, od svih zala. Daj milostivo miru naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svagda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu dolazak Spasitelja našega Isusa Krista. Jer Tvoje je kraljevstvo i slava i moć u vjekove. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima: mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve. Daruje mir i jedinstvo kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Mir Gospodnji bio vazda s vama. Pružite znak mira jedni drugima. Istovo. Jaganče Božji, koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se. Jaganče Božji, koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se. Jaganče Božji, koji oduzimaš grijehe svijeta, daruj nam mir. Gospodine Isuse Kriste, neka mi blagovanje Tvoga tijela i krvi ne bude nas sudi osude, nego po Tvojoj dobroti neka mi bude duši, tijelo, zaštita i lijek.
Evo jaganjca Božjeg, evo onoga koji oduzima grijehe svijeta. Blago onima koji su pozvani na gozbu jagančevu. Gospodine, nisam dostojan da uniđeš pokrov moj, nego samo reci riječ i ozdravit će duša. Pomolimo se.
Gospodine, primili smo sveta tajstva, neka nam dadu onu snagu duha kom je sveta mučenica Lucija tebi vjerno služila i u muci izvojevala pobjedu. Po Kristu Gospodinu našemu. Amen. Božanski spasitelju Isuse Kriste, utječemo se tvojoj dobroti i milosrđu, u žarkoj pobožnosti tvome presvetom srcu, molimo za obnovu naše bazilike, umnoži naše zalaganje, potakni velikodušnost dobročinitelja i nadahni nam ispravne odluke. Neka nam u svemu tome pomogne i zagovor blaženog Ivana Merca, kako bi i naši životi i dijela bili na veću slavu Božju. Amen. Poslije svete mise, kao i prethodnih dana i onih koji će slijediti, dobrodošli ste na čaj u Skac klub. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Idite u miru. Bogu hvala.